Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku kod Boga. Sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa. Svemu što postade, u njoj bijaše život, i život bijaše ljudima svjetlo, i svjetlo u tami svijetli i tama ga ne obuze. Bi čovjek poslan od Boga ime mu Ivan, on dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo, da svi vjeruju po njemu. Ne bijaše on svjetlo, nego da posvjedoči za svjetlo. Svjetlo istinito, koje prosvjetljuje svakog čovjeka, dođe na svijet, bijaše na svijetu i svijet po njemu posta i svijet ga ne upozna. Svojima dođe i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božija. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje putene, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postade i nastani se među nama i vidje smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od Oca, pun milosti i istine. Ivan svjedoči za njega, viče: to je onaj za koga rekoh, koji za mnom dolazi, preda mnom je, jer bijaše prije mene. Doista, od punine njegove svi mi primismo, i to milost na milost. U istinu, zakon bijaše dan po Mojsiju, a milost i istina nasta po Isusu Kristu. Boga nitko nikada ne vidje. Jedinorođenac Bog, koji je u krilu očevu, on nam ga obznani. Riječ Gospodnja. Dragi brate, draga sestro, primjećujemo li mi koji smo češće mogli biti na svetim misama u ovih proteklih skoro dva tjedna, da nam se ovaj evanđeoski odlomak tako često ponavlja? Je li naša crkva zbilja siromašna sa evanđeoskim tekstovima da nam u ovo bitno vrijeme ponavlja iste stvari? Zbog čega nam stavlja ovaj početak Ivanovog evanđelja pred oči tako intenzivno, tako uporno, tako postojano? Ne, nije greška. Ne, ima zbilja mnoštvo zanimljivih evanđelskih tekstova koje nam crkva može staviti u ove svete dane. Ali vjerujem da postoji poprilično razloga zbog čega bi nam ovaj tekst morao biti svakodnevno pred očima. Jer tako često se ponavljaju iste stvari, a mi ih gotovo ne primjećujemo ili podrazumijevamo. Jedna riječ koja je tako usko povezana uz otajstvo Božića, pa usudio bi se reći baš u našem narodu, je riječ običaj. Po običaju se čini ovo ili ono. Po običaju se zna kad nešto počinje, kad nešto završava. No, pretpostavlja li taj običaj, koliko god bio bogat, vrijednost koju nam daje Božja riječ? Budimo jako konkretni. Biću jako direktan. Jesmo li jutros, spremajući se za odlazak na misu, primijetili u svojoj kući jaslice? Jesmo li primijetili bor? Jedno upozorenje koje se posljednjih dana često ponavlja u medijima je: isključite lampice u vrijeme kad niste kod kuće.
A zašto se lampice ostavljaju? Jer se često zaboravlja da su uopće upaljene. Sjetimo se pažnje ili zainteresiranosti za jaslice koje smo napravili u svojoj kući, za bor i jelku koju smo okitili, oko kojih smo se okupljali pred sami Božić ili pred samu Novu godinu. Te iste jaslice, taj isti bor pomalo nam ispadaju iz videokruga. Pomalo nam postaju suvišni. S borom se stvaraju problemi, pogotovo kad govorimo o prirodnom boru, jer bor je počeo otpuštati iglice. Pomalo kopni i nestaje. Postoji jedan poprilično ružan običaj u našem narodu, je napetost baš u ovim danima, kada to maknut, kada to izbacit. I jedna velika rasprava, kad završava božićno vrijeme. I onda sam tako često znao, bez izbora, sudjelovati u raspravama sa određenim ljudima koji jako drže do običaja, koji kažu, fratre, običaj je da se na tri kralja diže bor, da se skidaju jaslice, jer znaš zbog čega to treba napraviti. I mi čujemo li, brate i sestro, kako nam taj običaj krade Božić? I upravo zbog toga baš imam osjećaj da nam crkva i današnjom nedjeljom ponavlja evanđelje od Božića. Da nam želi staviti pred oči vrijednost koja nije ograničena vremenom. Ono djetešce koje se stavilo u jaslice, kažu po običaju na badnju večer, iako se taj običaj kod mnogih izgubio, pa se djetešce u jaslice stavlja skoro mjesec dana prije Božića, ali kažu da to nije problem, jer tako djeca hoće. To isto djetešce je i danas, i sutra, i preko sutra, i dalje u jaslicama. I ako bi možda neko dijete zbog svoje nestrpljivosti htjelo jaslice prije Božića, u prvoj nedjelji do Šašća ili prije toga, onda zbog djeteta Isusa nemojmo micati te jaslice. Jer jedan od velikih problema kada se čovjek zaustavi samo na suhom običaju, da izgubi stvarnost svakodnevnog susreta, svakodnevne radosti, svakodnevnog iskustva s kojim život nas kršćana treba biti ispunjen Božijom prisutnošću, Božijom radošću, Božijim iskustvom. Jedna riječ koja mi uvijek propara uši čitajući ovaj početak Ivanovog evanđelja je riječ naše stvarnosti. Svojima dođe, a njegovi ga ne primiše. Mi ćemo tako često primijetiti i sa određenim očajem naglasiti da nas je Bog napustio, da nam Bog ne pomaže, da imamo toliko svojih problema u kojima Bog nije, kao da je otišao negdje. A istovremeno toleriraš situacije u kojima se Bog istiskuje iz našeg života. A kada se Bog istisne iz našeg života, onda postoji prazan prostor u kojem zavlada podivljala ljudska osobnost. Jedan od jako tragičnih događaja koji su se možda nekom logikom i povezali, jedan slučaj u Americi u kojoj su, da bi se umirile, kako bi rekao, misli bilo kojeg učenika u školi,
donesen je pravilnik po kojem se u toj školi zabranjuje ime Bog. Jednostavno, Bože, tu ti je granica, tu ne ulazi. I kojom li slučajnost, prvenstveno tragičnom, nakon nekog određenog vremena, u toj se školi dogodio masakr. U toj školi jedan učenik koji je godinama bio sustavno maltretiran od svojih kolega, a taj slučaj se zataškavao gurajući u stranu, učenik je jednostavno u određenom trenutku podivljao, pronašao automat od svog oca i ušao u školu i napravio masakr. Ubio je mnogo ljudi, na kraju se ubio sam. I onda su u toj školi napravili u svrhu terapijskog pristupa jedan zid na kojem je svatko ispisivao svoje poruke za te poginule, nevino ubijene, na kojim su bili njihove fotografije, donosile su se cvijeće, svijeće, maleni plišani medići. U jednom trenutku je netko donio sa sobom veliki onaj lak u spreju i velikim slovima napisao: "A gdje si ti bio, Bože?" Nakon kratkog vremena netko je dole napisao: "Ostao sam ispred vrata, nisu mi dali da uđem." Mi ćemo, brate i sestro, promatrajući tu tragediju, tu užasnu tragediju, reći: e, to je Amerika, to je grozno, to se događa i u mnogim našim situacijama. Ma to se, brate i sestro, događa prvenstveno u mojoj obitelji, gdje ću zbog bilo kakve loše navike izbaciti nešto jer to, eto, po nekoj logici ne pripada. Vrijednost slavljenja Božića nikako nije ograničena vremenskim tokom. Nikako, brate i sestro. Vrijednost Božića nije samo da ćemo mi određenog dana pjevati neke lijepe pjesmice koje smo naučili od prije, a onda nakon nekog dana povuć crtu, reći: ne više. Ma vrijednost Božića, brate i sestro, vrijednost je koja nas zbližava i čini bliskima. Ma kad bi nam netko danas došao i rekao: sretan ti Božić, pogledali bi ga čudno i rekli bi: u kojoj si ti vremenskoj dimenziji? Ali zaboravljamo jednu bitnu stvar, da je Božić svaki dan. Zamislimo situaciju kada bi mama ili tata svom djetetu reklo: e, danas te po običaju trebam zagrliti. Danas te po običaju trebam reći volim te, sutra ne. Što bi dijete pomislilo? Jesam ja nešto učinio krivo da mi je danas voliš, sutra ne voliš? Zar nam Isus dijete ne može na isti način reći: pa što sam ti ja kriv da me danas voliš, a sutra ne voliš? Nemojte me krivo shvatiti, brate i sestro. Kada ćete vi staviti ili maknuti bor, to je pitanje vašeg izbora. God bi se radi o nečem puno većem, puno važnijem. Vrijednost Božijeg rođendana je identična vrijednosti naših rođendana, po kojima onu ljubav koja se intenzivno i poštovanje pokazuje na rođendanu, ta ljubav i poštovanje očekiva se, mora biti prisutna uvijek, a ne samo nekih dana. I upravo na takav način, ako se stvara odnos s Bogom, Božić kao blagdan postaje samo jedan impuls, jedan poticaj jednoj konstanti, jednom kontinuitetu koji se čini svaki dan, koji se obnavlja svaki dan. Postoje vjernici koji se u svojoj duhovnosti
vole zaustaviti na nekim dijelovima Isusovog života. I ti dijelovi, ja vjerujem, i to bi bilo loše kad bi bilo drugačije, nisu da Isusa istrgnemo iz neke stvarnosti i samo gledamo to, nego nam taj poticaj daje pogled na cjelinu Isusu. Ako će naše drage sestre koje su prisutne u našem gradu već odavno svoju duhovnost graditi na odnosu djetešcu Isusu, pa nije to da su one sada zaboravile Isusa odrasloga koji je otkupio ovaj svijet. Ali upravo kroz promatranje djetešca mi promatramo tu Božju nakanu. Ako će netko se svojim mislima zaustaviti na križu Kristovu, onda će prvenstveno primijetiti tu ljubav koja ljubi iako te netko vrijeđa. Opet jedan detalj koji nas uvodi u cjelinu. I ti detalji moraju biti bitni, brate i sestro, ali u kontinuitetu. Uvijek u kontinuitetu. Nemojmo raditi nagle prekide. Jer kad napravimo nagle prekide, onda ostavljamo popriličnu prazninu. Zamislimo situaciju. Organiziramo rođendan, organiziramo neko slavlje, organiziramo svadbu i dolaze nam gosti. Zamislimo da u jednom trenutku kao štopericom se svi ustanu i oduča. Imamo recimo svadbu, masa svijeta se skupila. I da u jednom trenutku se svi ustanu i kažu sad ja moram ići. U tom trenutku bi se postavilo pitanje od samih mladenaca, pa čekaj, se nešto dogodilo? Zašto odjedan put svi idete? Sasvim je razumljivo da će u tom slavlju, tog, te svadbe, tog rođendana, netko u određenom trenutku shvatiti ja moram ići. Doći će, pozdravit će se i otići. I polako će se razrjeđivati broj okupljeni, ali će uvijek ostati memorija koju će se čovjek vraćati. Pa ćemo sutra susresti slavljenika reći o, sinoć je bilo jako lijepo. S tom rečenicom se nastavlja svadba. Nakon nekog određenog vremena ćemo susresti te mladence u gradu i reći baš mi je drago da ste zajedno, baš mi je drago da ste izašli zajedno, ili sve dobro prošlo. Nastavlja se ta svadba, to slavlje. E upravo to Bog očekuje i od nas. Da k svojima dođe, da se kod svojih nastani i da kod svojih ostane u sve dane života našega.